završilo, već među vremenu osniva udrugu, okupio je šaroliko društvo. Što vi mislite o toga? Dajte li mu zapravo ozbiljne nekakve... Ima, pokazao da ima politička ambicija, koliko ozbiljne šanse ima? Pa ja mislim da gospodin Vanđelić samim osnivanjem udruge i samim pozicioniranjem kao kontraš Andreju Plenkoviću iskazao određenu političku ambiciju koja će vjerojatno, ako se želi baviti ozbiljno politikom, i rezultirati osnivanjem političke stranke. A onda ćemo mi se vidjeti kad dođe na različite ankete kako će mu građani zapravo dati povjerenje. Dakle, to je sve otvoreno. Ja ću još jednom naglasiti da će vjerojatno izbori biti tek za 2 godine, a do, za 2 godine, onako malo i pošalica, ko živ, ko mrtav, mogu se javiti druge različite inicijative, druge različite udruge. Dakle, vidjet ćemo što će vrijeme pokazati. Ali da političku ambiciju ima, ja mogu reći da ima. Dobro,